fantastično. Malo teško zbog vrućine, ali stvarno fantastično. The best race of the world. Znači ovako lijepu trku, ovako lijepu 12-icu stvarno nema nigdje na svijetu. Trčao utrku na 12 sati, skupio sam 158 km, to je novi državni rekord i moj osobni i usput sam pobjedio na ovoj utrci.